Veličanstveno, priča o ljubavi, suosjećanju i realnosti. Poglavlje 12. Voda, vodi, vodi. Zainteresirano slušajući priču u čekaonici malenog planinskog aerodroma, znatiželjni putnik upitao je gospodina Davora: što se dogodilo s fazanom? Razmislit ću o tome, odgovorio je gospodin Davor, blago se nasmijavši. Tada je pogledao na svoj sat, ustao, odjenuo bijeli sako, zatim je pozdravio prijatelja, poželio mu svako dobro i odšetao prema izlazu koji je obasjavalo sunce. Dok je gospodin Davor prolazio kroz velika staklena vrata, njegova se silueta stapala sa sunčevom svjetlošću. Novi prijatelj i sugovornik gospodina Davora nepomično je nastavio sjediti pored fontane. Gledao je prema velikim staklenim vratima, nije razumio cijelu priču koju je upravo čuo, ali njegov je bio neobično miran, a srce ispunjeno toplinom. Nadahnut tim iskustvom, želio je u tome što duže uživati. Njegove su misli uskoro bile prekinute ljubaznim glasom iz zvučnika koji je najavio njegov let za 30 minuta. Susret s gospodinom Davorom bio je baš poput vala na vodi. Nastao je, postojao neko vrijeme i nestao. Bio je to susret iza kojega nije ostalo ništa osim nevidljivog otiska na njegovim budućim životnim iskustvima. Otvorio je kuvertu koju je dobio od službenika. Unutra se nalazila avionska karta i presavijeni papir. Pogledao je kartu i vidio da je ime gospodina Davora prekriženo i pored toga je rukom napisano njegovo ime. Za nekoliko je trenutaka vidio mnoštvo putnika i shvatio da isprva nije mogao dobiti kartu jer je let bio rasprodan. Postalo mu je jasno da je kupovina karte bila čin neizmjerne velikodušnosti gospodina Davora prema njemu. Oči su mu se navlažile od zahvalnosti i ljubavi koju je osjećao prema svom novom prijatelju. Dok je brisao suze sa svojih obraza, iz kuverte je izvadio presavijeni papir i otvorio ga. Bio je to još jedan poklon gospodina Davora. Baš kao što se voda uljeva u vodu, riječi napisane na papiru uljevale su se u njega. Dragocjeni prijatelju, uvijek budi ljubazno biće, toplog srca. Budi onaj koji donosi mir i iscijeljenje sebi i drugima. Neka tvoje misli zauvijek cvatu u plodnom tlu suosjećanja zaljevanog ljubavlju. Učini to esencijom svega što radiš u životu. Dobro srce je tvoj najbolji prijatelj. Nikada nemoj izgubiti tog plemenitog prijatelja. Što god pogledaš očima ljubavi i suosjećanja, postaje veličanstveno. Sjeti se toga svaki dan i postaćeš jako vrijedan i dragocjen za sebe i za druge. Neka sve tvoje brige, boli, sukobi i patnje prestanu odmah i učine prostor za pobjednički pehar sreće, dobrote i mudrosti. Srećemo se opet i do tada bit ću blizu. Kad god budeš ljut, tužan, nadvladan ili pobjeđen, spreman odustati, odbaci te misli poput smeća i potraži me. Vidjet ćeš me s umirućima, pored bolesnih, uz tužne roditelje, uz zaplakane kćeri, uz ožalošćene sinove, uz beskućnike, siromašne, gladne, nezaposlene, prestrašene i zarobljene. Vidjet ćeš me kako hodam uz izbjeglice. Vidjet ćeš me pored onih preplavljenih ljutnjom, bijesom i pohlepom. Priđi mi bliže, uvijek ćeš me vidjeti. Pozdravi me toplo i s ljubavlju. Čekat ću te, ne odustaj. Ja nikada neću odustati od tebe, jer te volim. Davor. Ovo je kraj poglavlja 12, Voda, vodi, vodi i ujedno i kraj knjige Veličanstveno, priča o ljubavi, suosjećanju i realnosti. Hvala lijepo.